sad ručni djedin. S tom porodicom rasli smo, jeli dobro i ljubav čitavog svog života. Kada se stekli uslovi da se Stevanović i mi vratimo našoj kući u gradu, onda su to bile mjere našeg života. Kafe ujutru i popodne, druženje roditelja i nas djece, zajedno smo rasli voljački i rasli smo braća i sestri. Ovaj dobri, mudri, lijepi čovjek činio je čast svom gradu. Još kao dječak pokazao je svoj raskošni salat u šahu, pa smo ga zvali Gliga u velikom Svetozaru Gligoviću, našem živomele majke. Pogurao bi sigurno i on sa sve titule da se posvetio šahu. Zbog čarobnog umijeća u nogometu zvali su ga Vukova. Gdje je Nada i Trijanca naše kubaškog kluba. Kasnije, kada je otišao u Sarajevo za poslom i za daljim školovanjem, obrazovanjem, stekao ugled i tamo. Družio se sa poznatim ljudima, ali uvijek sa dobrim ljudima. U braku je sa Ružom iz porodice Milović, poznate i poštovane čajničke porodice, izrodio Maju i Branka, koji su izrasli, sada vidim divne ljude koji imaju svoje porodice. Dva, tri potomka, Branka i Džene, bili su na svoj način specifični. Razlikovali su se potpuno, ali su sačuvali čitavog svog života poštovanje jedan prema drugom, bratsku ljubav i čuvali ugled i čast porodice. Vojo kao najmlađi, učio od starije brata Radiše i Rista, poštovao i živovio. I u vremenu užasnom što je iza nas, kada smo se rasuli po svijetu, dražeći neki novi dom, pomagao koji što je mogao, a braća to pamtila kući. Volio sam na razgovoram sa Vojom Kulkom svakog njegovih dolazaka u Goražđe, kada je Sarajeva dolazio, nažalost koji posljednji 20 godina, znam da njegovo prijetanje samo u domov kućini Radiša i Risa, i u čalom su sa njim bili stalan kontakt. Vidim da je stekao divnu porodicu, da se kao otac iskazao na najbolji mogući način, da razumijeo svoju djecu, štitio i zubrao. Dopako, s užasnom bolešću pokazao je svu svoju ljudsku hrabrost i dostojanstvo. Nije dozvolio da niko u toj njegovoj strašnoj borbi sa bolešću trpi više nego on. Sačuvao je dostojanstvo i mirno i spokojno otišao na svoj vječni pokoj. Mi koji smo ga poznavali bolje i više od drugih. Voljeli više od drugih, na nas smo tužni, evo i vrijeme tu našu tugu iskazuje se na ovaj način, vaseći njegov grob. Dragi Vojo, ne možemo ti danas reći sve što si nam značio, ne možemo ti reći sve ono o čemu smo još imali pričati. Putuj mirno u svoje vječno boravište, jer sam siguran da su iza tebe ostali tvoja divna suprotna duža, djeca moje Branko, koji će te čuvati u svim nećanima. Mi ostali vjerojatno na ovo što ja sad u nekom svom tužnom grču govorim imao i svoj komentar. Najzvijed tvoje riječi bile su grube, ali tvoje srce bilo je meko i to. Neka ti je vječna slava i hvala da ti Bog prosti duši i hoda. Zahvaljujem se vama koji ste došli na ovom spornom danu ispratimo naših dvoja, a posebno se zahvaljujem Vojovim školskim i sportskim drugarima, školskim i riskim prijateljima, našim sugrađanima, komšijama, muslimanima koji su došli da iskažu počast još jednom ovoj poroci i ovom čovjeku. Taj djec je divan, mi ćemo ga naticijenti, jer nikad u svom životu nismo se dijelili po vjeri i naciji, po siromaštvu i bogatstvu, rasli smo zajedno i zajedno smo dijelili iste vrijednosti. To je ono najviše što mogu da vam poručim s ovog mjesta, što treba.
treba uvijek cijeniti. Hvala vam što ste došli na ovaj ispraćaj. Draga braće i sestre, evo još samo par riječi. Da se zahvalim ove porodice na ovom molitvenom sobranju, da ispratimo našeg Boga u večni nebeski svijet, da vas zamolim da se ne razilazite posle ove molitve, nego da stratite na posluženje koje porodice pripremila, bit će ovdje u crkvenom domu, pa vas zamoljavam da stratite da se ne razilazite. Amin. Ima. Samo naruke, samo. Ništa nosi, nako, naruke, samo. Samo na ruke. Ajde, mogu, ajde. Vaseljena i sve što u njoj živim, vječna ja pomoć.